Opet smo zajedno, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobra večer. Počinje emisija Dečko, dama, Jana. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo naši gosti. S nama je mlada pjesnikinja koju već do sada krase mnoge nagrade i priznanja, Monika Herceg. U svoj svijet glazbe vodi nas grupa Ljubavnici. U goste nam dolazi njihov frontman i pjevač Mario Regelja. Nakon evo ove uvodne najave, sa zadovoljstvom pozdravljam Moniku Herceg. Monika, dobra večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, za početak razgovora reći ću da ste rođeni u Sisku, srednju školu završili u Petrinji, studirali fiziku, još uvijek studirate fiziku u Rijeci i danas živite u Zagrebu. Za početak, vi nas malo povedite kroz to vaše djetinjstvo, kroz ranu mladest i zašto je uopće dolazilo do ovih selitbi i do vaših tih životnih putovanja? Mislim da su to nekako standardna pomicanja. Ja sam zapravo kroz djetinjstvo promijenila jedno tri škole, osnovne čak, da, jer smo bili tijekom rata u izbjeglištvu, a onda smo se poslije vratili zapravo prvo u Petrinju, a onda kasnije na sela. Tako da sam samo kroz osnovnu školu prošla evo tri zapravo škole od Petrinje pa do tog jednog Jabukovca u selu, te jedne škole male seoske. Onda kasnije sam upisala zapravo gimnaziju u Petrinji, u srednjoj školi Petrinja. I kad je došla ta nekako odluka da bih trebala kasnije ići na fakultet, mene oduvijek zanimala zapravo fizika. Tu su najviše krivi zapravo ti moji divni profesori u srednjoj, ali u osnovnoj školi, koji su me već tad jako puno usmjeravali, ali ulagali puno vremena zapravo u mene. Mi smo recimo na selu imali smo razred od 9 učenika, tako da je nas 9 bilo u razredu i ja sam nekako pokazivala dosta interesa, pogotovo za te neke prirodne znanosti. I onda mi je ova jedna profesorica Višnja iz matematike zapravo donosila uvijek nekakve dodatne materijale i pripremala me za natjecanje, ali donosila mi recimo neke knjige. Tako da sam ja već, ne znam, sa 13 godina u 7. osnovne čitala Stephena Hawkinga i mislila si, wow, svemir u orahovoj ljusci, neke njegove čak i eseje. I mislim da kad vam netko pruži zapravo šansu da se tako jako zaljubite, recimo kao ja u fiziku, da onda ta ljubav traje uvijek i da onda kasnije kad nekako i krene ta odluka kuće život, te ljubavi uvijek nekako pobjede. Mislim, kod mene se muvala i ta želja za komparativnom, jer sam paralelno uvijek i pisala, još od osnovne. Imala sam izravan upis na filozofski, jer sam bila prva na državi iz filozofije te davne, tad 2008. ja mislim godine. I na kraju sam ipak otišla na fiziku jer me i dalje ta ljubav vukla i slušala sam nekako ove profesore koji su mi joj govorili, a to se pokazalo istina, da uz fiziku će se uvijek moći baviti pisanjem i književnošću, a da ovo suprotno neće baš biti tako lako moguće. I eto, otišla sam onda na kraju prvo u Zagreb na studij, onda sam se nakon nekog vremena prebacila u Rijeku. I onda sam zapravo ostala trudna i rodila u procesu dvoje djece, tako da još uvijek čekam sad taj riječki dio fakulteta, trebala bih, nadam se, ove godine rješavati. Dobro, to ćete sigurno završiti. Dakle, s jedne strane Monika fizika, s druge strane poezija. Zapravo na tom vašem pjesničkom putu, moram reći, imate jednu impresivnu biografiju, a tek vam je 30 godina. Recite mi, kakve dodirne točke ima uopće fizika i poezija i kad ste se, ajde da tako kažem, ozbiljnije počeli baviti pisanjem? Pa meni se čini da je to zapravo jedno te isto, a da mi to jako često zaboravljamo radi načina na koji nam se predstavlja. Nama se matematika pokazuje kao neinteresantna, kao i fizika. Ma i književnost nam se na kraju krajeva pokazuje isto tako, jer, ne znam, to ima velike veze s tim kako se zapravo radi u našim školama. Ima veze i s tim u kojoj su situaciji naši profesori koji su jako, jako zapravo i na više mjesta moraju predavati. Znači oni su em preopterećeni, em su zapravo uvijek u onoj poziciji da imaju stalna radna vremena. Znači oni te posao recimo nose doma, a nitko ne radi na tome da im olakša situaciju, barem ne ovdje kod nas. Tako da zapravo čini mi se da onda ti neki predmeti koji su izrazito kreativni, a to svakako jesu i umjetnost i prirodne znanosti, da oni najviše pate. No u suštini stvari zapravo i fizika
a filozofija, također i poezija, samim time i književnost. Imaju tu zajedničku stvar, to je ta ljepota i elegancija. I vi kad zapravo pokušavate sebi objasniti svijet, postoje dva načina. Ili ćete krenuti od sebe i te emotivne razrade svijeta, ili ćete krenuti iz nekog vanjskog promatranja i pokušati onim što mi nazivamo jednadžbama objasniti što se zapravo događa. Što znači da mi suštinski radimo sa umjetnošću i znanošću isto. Samo kroz različiti filter. Ovdje koristimo na neki način glavu, a ovdje koristimo srce, taj naš emotivni kapacitet. I ono što se ja nadam da će se jednog dana dogoditi je da će to dvoje krenuti živjeti u sprezi. Da ćemo imati ono mogućnost da nemamo samo odvajanje jednoga od drugoga, jer zapravo to šteti jednome i drugome. Nego da se naučimo i da se učimo kroz period našeg odrastanja kako da zapravo postajemo kreativni. Jer kreativac na kraju krajeva rješava i probleme iz fizike, on programira, a kreativac također se bavi umjetnošću. I ja sam zapravo sigurna da recimo evo kod mene gore na faksu, na fizici postoji niz skrivenih genija, poezije, glazbe i tako dalje. Samo koji su možda odabrali kao svoj jezik fiziku. A opet, s druge strane, vjerovatno je suprotno moguće. Što znači da taj jedan potencijal kreativnoga je ono na što bi se trebalo kroz život zapravo nekako fokusirati i probati spojiti te dvije strane. Vi ste ih spojili i zapravo fokusirali ste se na poeziju. Evo, ja imam ovdje, sad ću pokazati našim gledateljima, ovo je rukopis zbirke poezije Početne koordinate. Dobili ste nekoliko nagrada za ovu zbirku, između ostalog nagradu Goran za mlade pjesnike. Prevedena je inače i na engleski jezik, makedonski. I prevodi se sad i prevodi se još uvijek. Da. Evo, vi nam recite, budući da je zaista za nju vezano nekoliko nagrada, ja sam rekla samo jednu, recite nam vi koja priznanja ste još dobili za Početne koordinate? Pa mislim da su one bile nekakav dobar početni skok. Nagrađene su kao rukopis još tom nagradom, znači što ste spomenuli, Goran za mlade pjesnike, i onda je rezultat te nagrade bilo ukoričenje. Inače, Goran za mlade pjesnike je jedna dugovječna i sjajna hrvatska nagrada. Za sve one mlade koji se zapravo žele okušati kao pjesnici, šalju se neobjavljeni rukopisi prvih zbirki, koji kasnije onda, naravno ako dobijete nagradu, bivaju ukoričeni. I mislim da je to za mlade pjesnike najbitnija nagrada u Hrvatskoj. Kasnije ta knjiga, kad je već ono otisnula se u svijet, dobila je nagradu Slavić za prvijenac najbolji te godine. I to je u konkurenciji proze i poezije i ostalih žanrova. Dobila je nagradu Fran Galović, također u općenitoj bilo kakvoj konkurenciji, za najbolje djelo na temu zavičaja ili identiteta. Dobila je nagradu Kvirin za mlade pjesnike do 35. godine za najbolju zbirku pjesama. I makedonsku nagradu, to je bila internacionalna zapravo kako bi se to reklo, konkurencija, gdje je dobila isto tu međunarodnu nagradu za najbolji prvijenac, Mostovi Struge. Tako da evo, ona je lijepo otplovila u svijet. Mislim da svakako, naravno, ni na kraj pameti mi nije bilo da bi se tako nešto moglo dogoditi. Lijepa stvar je da ta knjiga stvarno još uvijek živi među čitateljima. Mi evo pripremamo početkom godine i reizdanje te knjige u jednoj izdavačkoj kući u Hrvatskoj. Tako da nadam se da će onda zapravo ona i nastaviti živjeti dalje. Meni je bitno da dolazi do čitatelja, to je na kraju krajeva uvijek najbitnije za bilo koju knjigu, a ona još uvijek živi među ljudima. Dakle, moram priznati, dobar početak, jel tako? Vi inače kroz vaše pisanje aktivno promičete ideje jednakosti, pravde i feminizma. Što se u mnogome vidi upravo u ovoj vašoj zbirci Lovostaj? S njom ste isto nagrađivani na dva natječaja. Gdje je to bilo i kome je, negdje sam pročitala, baš ste rekli da je ova zbirka pjesama posvećena nekome. Vi ćete nam reći sada kome. U biti dobila je jednu nagradu, to je za isto najbolji rukopis, tada još neukoričena, Na vrh jezika. Evo, znači postoje načine na koji se zapravo mogu izdati prve ili druge knjige pjesama u Hrvatskoj bez da čak imate nekakve veze kontakta sa izravnim izdavačem. Tako da je ona zapravo izdana evo preko natječaja i ono o čemu ona govori su zapravo žene. I posvećena je baš iz tog razloga mojoj kćeri Kim i
pjesnikinjama. Mislim da je žensko stvaralaštvo uvelike kroz povijest bivano potisnuto, naravno i prirodom samih odnosa unutar povijesti, a to je ta činjenica da žene dugo vremena nisu imale niti mogućnost bavljenja umjetnošću zato što su percipirane kao netko tko još uvijek nema ni slobodu ili je u nekoj drugoj funkciji, a ne sigurno to je da se bavi kreativnim radom. A žene su bez obzira na takvu situaciju i na tu neslobodu pisale. Žene su uvijek pisale. Ja sam sigurna da bi povijest iznjedrila niz još autorica, osim ovih kao i znanstvenica koje znamo, da su bilo kakve te nekakve situacije povijesno bile drugačije. Žene imaju veliku intuiciju, žene su po prirodi empatične i mislim da žene imaju taj kapacitet koji može tom samom prirodom koja nije sklona agresiji, nema taj nasilni dio, da one mogu mijenjati u budućnosti stvari, učiniti mekanima, što nam je prijeko potrebno danas. I zato mi je bilo jako bitno zapravo i radi mene, ali i radi onih koji dolaze, pogotovo moje kćeri, pisati jednu knjigu koja će biti zapravo za mene, kao prvo za mene osvještavanje tog feminizma koji je zaista bitan i koji je ne samo bitan, nego je nešto za što bi svi trebali reći da je za nas i od nas. Mi smo svi zapravo danas u vremenu kada bismo trebali reći da jesmo feministi, jer to prije svega znači da se zalažemo za tu jednakost koja nažalost još uvijek, evo mi čak govorimo, ovdje smo u nekakvom privilegiranom dijelu svijeta. Taj zapad kako tako, barem nominalno je dao prava ženama, ali opet možemo se sjetiti da postoji niz zemalja u kojima to nije tako, gdje zapravo žene ne mogu voziti, da će prije pravo vožnje robotu nego ženi. Da ne spominjemo općenito kažnjavanje, smrću i tako dalje u nekim dijelovima svijeta, do nekih drugih tabua koji su vezani za same žene i općenito čak i njihovu prirodu. A tu se znači tiču nekakvi ciklusi, tipa u Indiji još uvijek aktualan menstrualni ciklus kao veliki tabu radi kojeg se djevojčice u pojedinim pokrajima zatvaraju u nekakve šupe. To ja nisam ni znala, evo jedna pjesnikinja Sanja Baković je pisala isto pjesmu o tome. Mislim da je bitno uvijek govoriti takve stvari jer naše kćeri, naše unuke ne znaju to. To im edukacija, to im obrazovanje ne daje. I ako vi ne čujete tijekom obrazovanja ni za jednu znanstvenicu ili za jednu pjesnikinju, i to je jedna pjesma Vesne Parun u cijeloj ono lektiri školskoj, što ćete vi pomisliti? Da to nije mjesto za vas. A ispostavi se da na kraju ništa nije mjesto za vas jer ni povijest ne govori o ženama, ni geografiji. Sve je to muški svijet, zapravo, kad ga sagledate čak i kroz obrazovanje. Djevojčice, što ćemo mi misliti kad se obrazujemo? Da to nije za nas. Zapravo, sve ovo što ste sada rekli i ova knjiga potvrđuje da vas je ta poezija zbilja oblikovala na jedan najljepši mogući način. U jednom intervju između mnogih ostalih vi ste rekli, citiram, to vi kažete, poezija me liječi, uči i čini snažnijom i hrabrom, ali da budem i slaba. Da, mislim da je to jako bitno osvijestiti. Hrabrost naša, kao i naša snaga, su jednako bitne kao i naša slabost. A to znači da mi u jednom trenutku, pogotovo kad hodamo kroz život, ne možemo samo misliti da je dobro biti jedino jak. I ono što je najgore, ne možemo ni našu djecu to učiti, jer to znači da ćemo izbjegavati naše emocije, a to je jako pogubno za nas. Mi smo bića koja je lako povrijediti i od toga zapravo ne treba bježati, jer onda u onom trenutku koje mi možemo prihvatiti svoju bol, svoju tugu i te emocije koje nas čine na izgled slabima, a to su zapravo one naše najdublje, najjače i najveće emocije, osim naravno onih suprotnih sa strane sreće i ljubavi. Ako prihvatimo i ove koje nas čine slabima, to znači da tek možemo onda ostvariti kapacitet da budemo jaki. Jer ja mislim da je ta slabost, ta konekcija s nama samima. Ako mi sebi možemo dopustiti da budemo tužni, to znači da u ovom svijetu koji je takav kakav jest, mi dopuštamo sebi da osjećamo. A danas čini mi se da je to osjećanje više na cijeni nego ikad. Jer ako ne osjećamo, mi ne možemo ni suosjećati. A onda imamo svijet kakav imamo gdje zapravo
ne mislimo na drugoga, nego isključivo na sebe. A i zapravo i živimo sada u dosta jednom čudnom vremenu, sve nekako nesigurno, ova korona nas limitira, blokira. Međutim, vi ipak imate slobodu kad pišete. Evo, i upravo o takvoj slobodi nastala je vaša najnovija zbirka Vrijeme prije jezika. Recite mi, koje signale iz ove knjige šaljete čitateljima? I možda, evo, kratko da nam objasnite sam naslov. Meni je nekako kao autorici jako bilo bitno da ne pišem uvijek istu knjigu. Tako da je ova zadnja knjiga bila zapravo moj pokušaj da sama sebi objasnim nekakvo pozicioniranje čovjeka i ljubavi. I to kad kažem ljubav, mislim na i veliku ljubav koja drži te postavke svijeta. I mislim na onu ljubav između dvoje i zapravo ljubav između svih nas. Vi danas ako niste zaljubljeni i u svoju djecu i u svoje prijatelje i ako ne volite osobe kojima ste, to je, mislim da je to jedan jako siromašan život. Da je ta ljubav zapravo ono što nam stvari može neizmjerno uljepšati. I zapravo ovo je jedna knjiga koja je pokušala razgovarati sa čitateljima najviše o različitim aspektima ljubavi. Jer meni je ljubav kao i taj nekakav otpor i feminizam, kao i to prihvaćanje podrijetla jedno od osnovnih postavki u životu. Ja zapravo mogla bih reći da vjerujem u to troje, u to prihvaćanje identiteta i gradnje sebe istoga. Taj feminizam za koji mislim da ga je jako bitno, kao i otpor, kao i borbu za jednakost, bitno živjeti. I tu ljubav koja ne treba biti samo ta nominalna ljubav, nego da se pokuša manifestirati kroz djela, kroz riječi, kroz zapravo sve što mi radimo. Mi često zapadamo u te zamke da mislimo ako je netko prema nama zao, loš, da trebamo biti takvi nazad. I onda zapravo upadnemo uvijek u onu zamku da sami doprinesemo toj količini zla u svijetu. A zlo je ono nešto toliko glupo zapravo i bez veze, i najlakši je mogući put. I tu govorim ne samo o zlo i cinizam i sve te neke zapravo loše strane nas koje nekad opravdamo sami sebe da je to radi nekoga drugoga. Ali trebali bi uvijek krenuti od samih sebe i mi uvijek jesmo ljudi koji imamo izbor na kraju krajeva. Inače, vaše pjesme su objavljene u mnogim časopisima, prevedene na nekoliko jezika. Evo, nedavno je izbor pjesama objavljen i na francuskom jeziku. Sudjelujete na međunarodnim pjesničkim festivalima, što mislim da je dobro. Tu poznajete nove ljude, razvijate prijateljstva. I što da kažem, osim da vi na tome ne stajete, vi se stalno dokazujete, stalno radite dalje, sve bolje, sve drugačije, kako se vama čini, naravno. Pa ću reći da je prošle godine HNK Zagreb pokrenuo natječaj za suvremeni dramski tekst. Tu se je odazvalo jako puno pisaca, mislim negdje više od 160 različitih generacija. Međutim, bili ste i vi tu, naravno. I od svih njih stručni žiri HNK Zagreb je odabrao upravo vaš tekst. Tekst pod nazivom Gdje se kupuju nježnosti. I samo kratko da kažem da je upravo sada u toku su probe i pripreme za premijeru ove predstave, dakle, po vašem tekstu. Što govori ova tema? O čemu govori? Pa mislim da je nekako prirodno za autora da se proba razvijati, barem za mene, možda ne bi trebalo generalizirati. Drama je mjesto koje pruža jako puno slobode. Recimo, Sarah Kane je za sebe uvijek govorila da je ona pjesnikinja koja najviše slobode ima u drami. I zato je pisala sjajne i nevjerovatne drame. A ova drama je zapravo moj prvi dramski tekst koji govori o tome kako se mi nosimo sa nasiljem koje nam je ostavljeno u nasljeđe. Mi smo zapravo jedna sredina, a možda je to zapravo svugdje tako. Ja mogu govoriti iz ovog našeg, ono, iz moje pozicije i mog zaleđa, tog nekakvog iz sela i tog pripadanja tom jednom dijelu koji je pogođen bio i ratom i tako dalje. Mi zapravo baštinimo nasilje naših predaka i nekako se jako teško kroz te obiteljske povijesti to nasilje uspjeva pustiti. I mi svi nosimo te neispričane priče naših baka, djedova, čak nekad i pradjedova, prabaka. Nosimo to obiteljsko nasilje koje je isto nerijetko u takvim sredinama. Nosimo te pokušaje onda naravno i nekakvog života unutar tako velikih katastrofa kao što je bio rat.
I onda na kraju trebamo se izboriti za nešto. Trebamo se izboriti za to da ipak mi napravimo taj korak dalje. Za tu nježnost. Za to da odgojimo djecu koja možda neće više imati taj teret iza. I mislim da je to jedno od najbitnijih pitanja danas. Da je ta zapravo, da je taj transgeneracijski prijenos traume jedno jako bolno naše mjesto. Jer mislim da su sve naše obitelji, ne onako Tolstojevski, kako on to definirao na početku, Ane Karenjine, da su one sad nesretne ili sretne na nekakav način isti, ali svi imamo jako zapravo slična odrastanja. Velik dio Hrvatske, recimo, ako ću, neću generalizirati, i jako puno imamo zapravo i tog jednog odrastanja u nasilju. Bilo da se radi, ne znam, obiteljskom, nije ni bitno, i ne rješavamo to. I mislim da je to bitno jako pitanje. Dobro, preostaje još da pozovem naše gledatelje, ako se održi, nadajmo se da hoće, ali bi se premijera predstave trebala održati 30. 12. ovog mjeseca. Imamo još samo nekoliko minuta do kraja ovog razgovora, pa bi još rekla da ste nedavno sudjelovali s vašom poezijom na komemoraciji za Aleksandru Zec s pjesmom koju ste baš njoj posvetili i isto tako sudjelujete u akciji vezanoj za nasilje nad migrantima. Što želim reći? Da imate jednu izuzetno ljudsku humanu crtu. Pa, meni se čini da bi svi mi trebali stati u obranu pravde. I mislim da jedna žrtva ne umanjuje drugu. U smislu da ako možemo prihvatiti žrtve koje je odnio ovaj rat, da moramo prihvatiti sve žrtve. A to znači nužno suočavanje sa tom poviješću koju imamo, a to znači i pomirenje. Mi na ovim prostorima moramo pokušati izliječiti te duboke rane. A bez prihvaćanja svega što su te rane, mi ne možemo krenuti dalje. Također ne možemo krenuti ni dalje ukoliko zatvaramo oči na to da se recimo na našoj granici konstantno dešava nekakvo nasilje. Ja ne govorim sad o tome što je definicija granice i da li netko smije preko te granice, nego govorim o tome da li netko zaista treba raditi takvo brutalno nasilje nad nekim tko pokušava doći do boljeg života. Mi moramo razumjeti da smo i mi nedavno bili u toj izbjegličkoj priči, da su mnogi Hrvati, ali naravno i šire, bježali iz svojih domova. I sada kada prema nama stižu ljudi koji su u takvoj sličnoj situaciji, ako ne istoj, mislim da bi pristojno bilo okrenuti ih nazad, a ne mlatiti ih kad oni to pokušavaju, jer nema nikakvog razloga za takvo nasilje. Naravno, trebali bi ih i pustiti, dati ono što mi nikako ne možemo osvijestiti, a to je ako ne dijelimo ono što imamo, to je jako malo. U trenutku kad možemo dijeliti naše obilje, mislim da možemo stvarati bolji svijet. Zatvaranje i nedavanje nekome ko nešto treba nikad neće pomoći ničemu. I to, mislim, i zato to možda služi i sad umjetnost. Meni, ja sam jako nemoćna, nažalost, pred svim tim, ali mogu pisati, pa evo piše. Pokrenuli ste inače i tribinu Pjesnikinja petkom. To je tek krenulo, tako počelo. Dakle, tu se fokusirate na stvaralaštvo pjesnikinja, što sami naslov govori. Ali evo nas, skoro na samom kraju razgovora, Monika, sve ovo što radite, dakle, zahtjeva puno vremena, studirate još uvijek fiziku, imate obitelj, dvoje male djece. Kako u tome svemu nalazite balans? Evo, to mi recite za kraj. Pa ima težih, ima lakših dana, ali nekako mi se čini da je sve dobro dok se čovjek može smiriti i nekako ono, teško je to meni sad objasniti, ali naći to nekakav svoj korijen. Ja se uvijek vratim toj šumi u glavi, ali dok god se možemo ukorijeniti za nešto i dok možemo naći taj nekakav mir, mislim da sve ove ostale stvari koje pokušavamo raditi, da one, mislim, nekad s manje truda, nekad s više truda će biti naravno napravljene. I naravno tu je opet i ta želja. I to, meni su recimo moja djeca zaista na prvom mjestu. I čini mi se da ako živimo svoj autentični život, to jest ako pokušavamo vjerovati sebi kad moramo, slušamo vlastitu intuiciju, da nije tako teško naći ni taj balans. Znam se, ja nekoliko puta se zeznem, mislila sam sad sam pretjerala, ono, baš sam ga sad, možda nisam ovo trebala, ali dobro. Ali onda nekako prođe i taj period i onda ovo što sam naučila spremim sa strane, mislim se, dobro, sad možda mogu pametnije neki drugi puta. Tako da je sve to nekakav proces učenja. Meni su te stvari
koje i radim bitne jer su one dio mene. Ja mislim da svi mi moramo paziti na sebe, da znamo što nam godi i što volimo. Mene pisanje zaista spašava i dok god ja mogu pisati, ja zapravo imam utočište u koje uvijek mogu otići. A time sam bolja i naravno i prijateljica i majka, kći, supruga, nije ni bitno. Moramo znati naša utočišta. I što da vam kažem na kraju razgovora, Monika, to što vi radite zaista je primjer i pokazujete nam da poezija zbilja osvaja jedno dobro mjesto u našem javnom prostoru. Hvala vam puno što ste bili s nama večeras i što da vam kažem osim samo tako naprijed. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Pratite emisiju Dečko, dama, Jana. Nastavljamo uz glazbene note pjesme Ona me voli. Tu poruku prenosi nam zagrebačka grupa Ljubavnici. Voli me, ona voli ruke moje. Voli me, znam po tome kad me zove. Voli me i svaku pjesmu kad joj sviram. Voli me, znam po tome kad je diram. A ja i nju volim i za nju postojim. A kada me ona ljubi, zna da mene voli. Ona me voli, ljudi, a ja i nju volim i za nju postojim. A kada me ona ljubi, zna da mene voli. Ona me voli, ljudi. Kad mi žuri da mi dođe, voli me. Kad je vidim, sve me prođe, voli me. I evo, s nama u studiju je pjevač, frontman, autor mnogih pjesama, piše glazbu i tekst za ovaj sastav, Mario Regelja. Mario, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, gospođo Ana, vama i naravno svim gledateljima. Evo, vi ste okupili ove mladiće i krenuli na put ostvorenja vaših glazbenih želja. Znam da vas to svi pitaju, ali na početku razgovora ću vas i ja pitati. Otkud ovaj naziv Ljubavnici? Pa da, evo već čuveno pitanje na koje evo, odgovaram gotovo 5 godina, ali volim ga ponoviti uvijek. Pa evo, mi smo se nekako od naših početaka, od stvaranja benda i kretanja ili u ovu našu priču, vodili time da, evo, da će nam pjesme gotovo uvijek ili pretežno sadržavati tematiku ljubavi. Pa eto, onda se čak i jednostavno i lako može zaključiti ljubavnici zbog ljubavnih pjesama. Pa da se volim našaliti da nam mnogi ne vjeruju, ali stvarno nismo stavljali nikakve skrivene poruke. Tako da, evo, ljubavnici zbog ljubavnih pjesama. I evo, na sreću, mislim da se protumačilo to ovako na pozitivno, kako smo ih htjeli. Evo, i rekli ste, ima vas 5 mladića, dakle, okupili ste 5 mladića, djelujete već 5 godina na našoj zabavno-glazbenoj sceni, zapravo zbilja ste mladi, radite ono što volite, trudite se i evo, do sada ste snimili, mislim, negdje 16 pjesama. Jesmo, tako, evo, gotovo 16 pjesma u gotovo 5 godina. Tako da smo, evo, osim što volimo ovaj posao jako i što vjerujemo u ovu kompletnu našu priču i u to sve, dosta smo i vrijedni.
Tako da, evo, imamo neki taj naš običaj i ritual od neke 3 do 4 pjesme godišnje radimo i puštamo van. Uglavnom ste vi autor pjesama, je li tako? Pišete glazbu i tekst. Ovu pjesmu koju smo na početku čuli ovog razgovora, Ona me voli, ona je najnovija sada. Izašla je prije negdje otprilike 2 tjedna i već za sada mogu reći da broji puno pregleda radijskih emitiranja i našla je vrlo brzo, možemo tako reći, visoko mjesto na nacionalnim glazbenim listama. Pa je, evo što se tiče pjesme... Inače ovu pjesmu skupa s vama potpisuje i Antonija Šola. Tako je, baš sam htio evo, to i naglasiti da evo, što se tiče pjesme Ona me voli, evo meni evo, osobno jedna od naših najdražih pjesama. Pa samim time ispalo da je jedna od naših najuspješnijih pjesama. Evo, moja Antonija Šola je zajedno sa mnom autor ove pjesme. Mi smo nekako, evo, tu ekipu koja radi sa nama, onako, imamo ju već duže vrijeme, standardna naša ekipa, provjerena, koju ne mijenjamo. A inače, osim ove pjesme, Antonija je sa mnom autor još 2 pjesme na našem prvom albumu. Tako da, Antonija je evo, sa nama od samog početka ovog benda. Tako da, ja se nadam da će tako i ostati. Inače, evo, kako smo imali dosta vremena kroz ovu cijelu godinu, nismo baš nastupali, nekako smo se više fokusirali na evo, taj autorski dio posla i na stvaranje pjesama, tako da Antonija evo, zajedno sa mnom, osim, kažem, što je prisutna u stvaranju pjesama za ljubavnike, evo, stvaramo pjesme i za naše ostale kolege. Zapravo i počeli ste suradnju, kao što kažete, sigurno ćete je i nastaviti. Vi ste, Mario, kompletan glazbenik, to moram reći. Zašto to kažem? Jer svirate klavijature, svirate klavir, pišete glazbu i tekst za pjesme vašeg sastava, pjevate. Pa evo da vas ovako pitam, ko je to doba dana ili možda doba noći? Ja ne znam kada vas inspiracija vodi prema klaviru pa stvarate tamo. Moram vam se zahvaliti, evo, prije svega, lijepo ste me ovako nagradili. Ali to pa je nekako, tako, to je činjenica. Pa to je činjenica, da, ali eto, lijepo mi je to čut od vas. Pa nekako, evo, ja sam tip koji, pa čak bih rekao možda kao i većina kolega, nekako taj noćni tip, bi ja rekao, nekako, evo, kad se sve stiša, kad padne mrak, ono, kad ostaneš sam sa sobom, onda sam tu možda nekako najopušteniji i možda mi tu inspiracija i ideja najlakše dođe. Tako da bih rekao svakako da je većina naših pjesama i mojih pjesama nastalo noću. Kao što ste rekli malo prije, ljubav vas pokreće, otud i naziv ove grupe. Tako da vi recimo, mislim, svake godine pred Valentinovo objavite jednu ljubavnu baladu. Tako je. Evo, to vam je nekakav kao ritam, jel? Način? Je. Evo, mi smo svojoj publici, koju smo, evo, na svu sreću brzo stekli, imamo stvarno veliki broj publike i puno naših, puno fanova. Mi smo, evo, obećali da ćemo svake godine pred Valentinovo u veljači, u mjesecu ljubavi, bi ja rekao, pustiti evo, nešto lijepo, romantično, neku baladu ljubavnu. Tako, evo, tako je bilo evo, zadnje 4 godine, tako će biti i naredne godine. Evo, nova pjesma koja će ići van, evo, kako sam rekao, početkom veljače, je već u nastajanju. Evo, već smo počeli raditi na njoj. Tako da jako se veselimo, a i naša publika se uvijek, naravno, veseli se i ostane našim pjesmama. Ali nekako, mi smo bend koji smo baš tim baladama evo, stvorili si taj imidž, a ove ostale pjesme koje su pred ljeto, odnosno u jesen, koje su obično malo življe, malo brže, one su nam odlično prošle što se tiče terena i posla samog. Tako da, evo, ja posebno sam nekako, posebno dobre volje, evo, kad se radi
kad se baš radi evo, ta pjesma koja izlazi pred Valentinovo. A ove godine pred Valentinovo izašla je vaša balada pod nazivom Iznenadi me. Tako je, Iznenadi me. Tako je, to je bila evo, četvrta balada četvrte godine od kad bend postoji. Također pjesma koja je jako lijepo prošla, kao i sve, imamo puno sreće, kako bih rekao, što je svaka naša pjesma nekako došla do publike, odnosno svaka pjesma je našla određeni broj ljudi koji su nas zapazili i počeli pratiti i koji nas vole. Evo, na posljedku, mislim, to je i poanta svega. I našla je put do vaše publike. Naravno. Pa evo, poslušajmo zajedno tu vašu baladu, Iznenadi me. Ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde, iznenadi me. Svega imam, trebam tako malo, da si blizu, sve bi opet dao. Svega imam, šta će mi još i šta, samo tebe, ne dam još za ništa. Neću neću parfem jer još svaki od na tebe miriše. Ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. Neću poklone, skupe darove, neću parfem na tebe miriše. Ja ću čekati, ti potraži me, to ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. To ja hoću, to ja trebam, hajde iznenadi me. Inače, Mario, prošle godine nominirani ste za onu prestižnu nagradu publike Cesarica. To vam je inače treća nominacija u jednoj godini za tri pjesme. Koje su to? Tako je. To su bile nominacije za pjesmu Oko zeleno. Bila je nominacija za pjesmu Jedna jedina. I posljednja nominacija je bila za pjesmu Ništa nije slučajno. Tri nominacije, jako lijepo, pogotovo kad evo, uzmemo u obzir da su te tri pjesme bile i jedine tri pjesme koje smo objavili u godinu dana i sve tri su evo, prepoznate ili od strane publike i od strane struke i sve tri su bile ili za taj mjesec nominirane za Cesaricu, tako da, jako lijepo. Uz ove nominacije, zapravo, vi ste, doduše prije pandemije, održali vaše koncerte, razne nastupe, međutim, i vas, kao sve glazbenike, ova korona kriza je zbilja zaustavila i blokirala, tako da neke planove koje ste imali za buduće, naravno da nećete ih realizirati. A mislim da ste trebali ići za doček nove godine u Kanadu, pa ste pripremili i ovdje, planirali neke koncerte u Hrvatskoj. Ništa od toga za sada? Da, evo, nažalost, situacija je evo, takva kakva je i ispalo je, nažalost, evo, pogotovo za nas, glazbenike i ljude iz ili tog zabavnog sektora. Baš smo jako, evo, jako smo oštećeni, mislim, generalno smo svi, ali nekako se na nama to posebno odrazilo i vidjelo. Ova godina je stvarno trebala biti ono, prepuna i bila je prepuna dogovorenih svirki, koncerata, nastupa. Evo, spomenuli ste i doček nove godine koji smo trebali odraditi evo, za naše Hrvate u Torontu. Baš smo ove dane trebali evo, imati let. Trebali smo evo, prije nekih
evo, nešto manje od mjesec dana također svirati za naše ljude u Švedskoj. Imali smo nekoliko koncerata, neku mini turneju dogovorenu za Njemačku. Da ne pričam koliko je bilo, evo, lijepih stvari koje su se trebale dogoditi kroz ljeto, festivali, brojne svirke na trgovima, šatorima. Evo, nažalost, ništa od toga nije bilo, ali evo šta možemo, mi ćemo držati fige i nadati se da će sve ubrzo proći i da ćemo to moći, evo, nekako nadoknaditi, odnosno izrealizirati naredne godine. Evo, dobro, se da će biti. Sigurno je to za vas možda i neki problem, jer zaustavljeni ste u radu, a to je najgore. A da. Svi glazbenici žele raditi, žele nastupati, putovati, snimati nove CD-ove, imati tako svoje koncerte. Tako je, mislim, i to u principu i je poanta priče, da evo nešto što stvoriš, napraviš, snimiš, da negdje možeš i izvest, prezentirat, otpjevat. Evo, nažalost, ne možemo, ne smijemo, evo, nema nam druge nego nadati se da će to sve brzo proći. Probali smo nekako, evo, to svo vrijeme nekako, evo, okrenuti ka nekim drugim možda stvarima i obavezama koje imamo prema ovom poslu. Evo, kako sam spomenuo, pisanje pjesama za mene osobno je sigurno pa jedna je od najbitnijih stvari koja je, evo, mene izvukla ili od tih nekih negativnih misli. Posvetio sam se malo više tome. Mislim, pišem ja godinama pjesme, ali sad sam stvarno imao vremena i puno sam razmišljao o tom. Naravno, tu je, evo, sa mnom bila moja Antonija koja evo, puno puta sam rekao da je i moj mentor, nazovimo to tako, u ovom mom glazbenom putu, odrastanju. Tako da probali smo se fokusirati na te neke druge stvari koje su također korisne i na koje treba misliti. Mi inače imamo i svoj studio u kojem provodimo dosta vremena. Tako da, kažem, probali smo što manje misliti o stvarima i o obavezama koje smo trebali i imali dogovorene. Pa evo, ja mislim da smo nekako smo dosta to u biti blago sad već, evo, poslagali se u glavi i okrenuli se, jeli, evo, nekim drugim stvarima koje nas vesele. Dobro, ali trud, rad i upornost sigurno će vam se isplatiti i u buduće. Dakle, vi i dalje radite ne na javnim nastupima, kao što sam rekla, ali razmišljate o nekim novim pjesmama za koje vi pišete pjesmu, pišete tekst i glazbu skupa s Antonijom. Tako je, naravno. Evo, velim, to je, volim to puno puta reći. Naravno, sam nastup, svirka, pjevanje je poanta svega. Da, to je ipak živi kontakt s publikom. Tako je, i tu se stvarno dobije i upiješ puno te pozitivne energije, ono koja ti znači puno, odnosno koja te drži i koja ti daje ili motivaciju da budeš još bolji, da stvaraš, da veseliš ljude. Ipak ta tvoja pjesma i dođe, jeli, i u srce čovjeka, i znam puno slučajeva da je i odigrala puno toga nekom u životu, tako da nije to baš za frekancija. Ono, kad kažeš, pišeš pjesmu, tvoja pjesma stvarno može nekom okrenuti život, a tebi pogotovo, tebi samom pogotovo. Tako da, evo, volim taj autorski rad jako. Ali ipak, ove godine, unatoč toj krizi, uspjeli ste objaviti i vaš prvi album. Evo, ovdje ste nam ga donijeli, pokazat ćemo ga. Album pod nazivom Ništa nije slučajno. Na njemu ste radili, pa, otkad postoji, dakle, neki četiri godine. Da. Na albumu smo radili neke četiri godine. Evo, album je vani također nekih, nije puno, nekih 2,5-3 mjeseca. Čak smo, evo, razmišljali, 14 pjesama gore na albumu, moram reći, čak smo razmišljali da bi album prvijenac, znate, ono, ipak za prve stvari se nekako čovjek
posebno veže, namiravali pustiti, ne znam, krajem prošle godine, pa je bila neka ideja početkom godine, pa se evo desilo ovo sve što se desilo, pa smo to malo odgodili na jesen, ali nema veze, još smo dodali koju pjesmu gore, tako da na prvom albumu, evo Benda Ljubavnici, album Ništa nije slučajno, je 14 pjesama. Kako sam rekao, svaka pjesma je našla nekako put do publike. Album je bio, evo, pa gotovo 2 mjeseca u samom vrhu prodaje. Što se tiče toga, mislim, danas je to dosta onako isto škakljivo pitanje koliko se album kupuje, koliko ljudi žele CD fizički ovako kupiti. Tako da nam puno to znači što je stvarno album bio, evo, toliko dugo u samom vrhu prodaje. Ali zapravo na tom vašem glazbenom putu, vaše grupe i na vašem putu, ništa nije slučajno. Sve je, vidim, isplanirano, pripremljeno. Da, pa to su mi isto često vaše kolege znali pitati zašto baš taj naziv. Ja sam rekao da, evo, možemo se mi i trebamo se truditi i raditi da smo što bolji, jel tako, da skupiš što veću količinu ljudi oko sebe, da te ljudi zavole. Ali, usprkos tome svemu, ipak nekako smatram da za svakog od nas već postoji, jeli, zapisane stvari, i nekako mislim da je za svakog od nas već određeno što će biti. Tako da ništa nije slučajno, ali svakako da se treba truditi i biti marljiv i raditi. Ali zanimljivo je još nešto s ovim albumom. Jednom ovako priličnom brzinom zauzeli ste drugo mjesto u prodaji albuma u Hrvatskoj. Jesmo, da. Evo, kako sam rekao, pogotovo u današnje vrijeme kad nekako sve se to, pa ne samo u glazbi, općenito, nekako se sve se preorijentiralo, sve na internetu, sve na društvenim mrežama. Tako da, jako nam to puno znači kad ipak ljudi kupuju, evo, tvoj CD, iako je sve dostupno, kako sam rekao, na društvenim mrežama, internetu. Svi se to mogu jednostavno poskidat. Ali, evo, u našem slučaju su stvarno ljudi krenuli u dućan i kupili taj naš CD. Znam, naravno, to svi znamo, da iza svakog projekta, iza svakog albuma stoji određena ekipa. Pa evo, možda da nam kažete tko potpisuje ovaj album, vaš prvi. Tako je. Evo, što se tiče naše standardne ekipe, ja bih rekao pobjednička ekipa koju ne mijenjamo. Evo, tu je, što se tiče, evo, gotovo svih naših spotova, naš dragi prijatelj Matija Škalić. Što se tiče audio produkcije i aranžmana naših pjesama, tu je Luka Kovačić, tu je naš menadžer Tomislav Katanec, koji je također od samih početaka sa nama, koji evo, puno toga odrađuje korisnog za nas. Evo, što se autorskog tog dijela tiče, svakako bi izdvojio, evo, Antoniju Šolu, koja je sa mnom, evo, potpisana na 2 pjesme na ovom albumu. Na idućem albumu će biti na još više pjesama. Tako da, velim, evo, mi smo jako zadovoljni, jako smo sretni i nadamo se, evo, da će ta dobra vibra i to naše zajedništvo još dugo potrajati. Ali, rekli smo na početku, vi ste za sada 5 godina prisutni na našoj zabranoj glazbenoj sceni, a to znači mjeseci, godine su pred vama, treba se boriti, treba raditi, treba se dokazivati. Tako je. Mi smo imali, evo, imali smo sreću što smo poprilično brzo, pazite, u ovom poslu je 5 godina stvarno malo. Znate i sami da mnogi glazbenici rade po 15, 20, 25 godina marljivo da bi došlo njihovo vrijeme. Mi smo imali, evo, sreću, ne znam kako bih rekao, ili su tako zvijezde bile posložene, pošto ništa nije slučajno, da smo poprilično smo brzo počeli svirati puno. Mi smo svirali, evo gotovo 3 godine neke zadnje, u prosjeku nekih 100 koncerata godišnje. Tako da, velike to uspjehe, nije to lako u tako kratko vrijeme.
Ali velim, pošto imamo tu zajedničku vjeru, pošto imamo odlične ljude oko sebe kojima vjerujemo, koje volimo, a očito je da i to sve što mi osjećamo prema njima, oni osjećaju prema nama. Ipak izgleda da je to došlo onako, da je javnost to prepoznala i da smo se, evo, očito zbog nečega ljudima dopali, da smo evo to neko kratko vrijeme postigli tako velik uspjeh što se tiče nastupa i što se tiče ovih ostalih stvari. Mi ćemo sada na kraju našeg razgovora, Mario, čuti u naslovnu pjesmu vašeg prvog albuma, Ništa nije slučajno. Preostaje mi da vam se zahvalim na razgovoru, da vam se zahvalim što ste bili s nama večeras i što da vam kažem, nastavite najbolje što znate na tom vašem glazbenom putu i u buduće. Hvala vam puno. Hvala vama, gospođo Ana. Evo, moram reći da mi je bilo jako ugodno. Evo što sam bio kod vas, što sam vas upoznao i naravno lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Hvala vam na tome. I evo nas na kraju, poštovani gledatelji. Vidimo se sljedeće subote u isto vrijeme, na istom mjestu. Do tada, srdačan pozdrav. Ništa nije slučajno, doći ću ti namjerno, da bi tebe vidio, još te nešto pitao. Sjećaš li se jedino, kako sam te ljubio, kad se nećeš nadati, evo mene ljubavi. Sve me još podsjeća na te naše sretne dane, još te tako osjećam. Jedina, da li si još uvijek lijepa nasmijana, da li razmišljaš o nama? Kad mi krene korak sam, ja ću doći nepozvan i kiša će tog dana padati, ti se nećeš nadati. Ništa nije slučajno, doći ću ti namjerno, da bi tebe vidio, još te nešto pitao. Sjećaš li se jedino, kako sam te ljubio, kad se nećeš nadati, evo mene ljubavi.